Evo, vidjeli smo Mosora, prije 6 mjeseci u emisiji je gostovala kolegica Jelena Veljača koja mi je rekla, kada sam ju pitao koliko ima kila, rekla je, to se ne biste usudili pitati, ne znam, Đapića, koliko imate kila? Pa nešto manje od 120. Ne volim vagu, pa ne stajem na nju. Dobro, jel radite nešto na tome da imate manje? Pa radim, ali ko što vidite, ne baš uspješno. Kako rade u našoj vladi, nešto ste govorili danas u emisiji. Međutim, eto, imamo tu sreću da su nam se iz vlade javili u toku sad ovog priloga i kažu, pa sad ja ne znam koliko je to autentično iz mojih usta, da neće biti povećanja PDV-a na 25%. Eto, to su me zamolili kolege iz režije da su dobili takvu informaciju da kažem. Međutim, što vas želim pitati, SDP, nismo se dotakli danas baš nešto previše te teme, kažu da u SDP-u u zadnje vrijeme baš situacija nije najblistavija, dijelom i zbog ovih kaznenih prijava, a dijelom i zbog toga jer situacija na terenu ne ide u prilog vođi SDP-a Zoranu Milanoviću, pa mu se tako u Splitu dogodio ponovno Marin Jurjević, koji nije njegova linija, u Zagrebu se možda dogodi Željko Antunović. Što vi kažete na ove unutarstranačke izbore u SDP-u? Opet moram spomenuti Slavka Linića koji je rekao da u Splitu Ranko Ostojić razbija SDP. Pa ja se ne bih složio, mislim da je to malo preoštra ocjena. Gledajte, SDP je odlučio demokratizirati sebe kao stranku. Učinili smo iskorake kao niti jedna druga stranka, počevši izborom samog predsjednika, a nakon toga usvajanjem statuta u kojem, dakle, ne samo predsjednika stranke na nacionalnoj razini, nego predsjednika svake gradske ili općinske organizacije biraju svi članovi. Naravno da takva jedna demokratizacija za sobom nosi i pomalo uzavrele strasti u vrijeme izbora koje se sada upravo i odvijaju. Dobro, ajde da skratimo, smo na samom kraju emisije. Vi mislite da je recimo Split dobro odabrao što se tiče izbora čelnog čovjeka SDP-a? Pa to valjda znaju Splićani, mislim, oni su sami odabrali, ali ja sam siguran da taj izbor neće utjecati na jedinstvo članova SDP-a u Splitu ili u nekim drugim sredinama u rješavanju onih ključnih elemenata postojanja političkih stranaka. Naravno da će sad biti malo uzavrelih strasti, ali eto, usporedite to sa američkim unutarstranačkim izborima gdje se vodila bespoštetna borba između Obame i Hillary Clinton. Danas je Hillary Clinton ministrica vanjskih poslova, odnosno državna tajnica. Rekao sam ovdje prije emisije kad smo razgovarali da ćemo nešto razgovarati o lošem stanju u kliničkom bolničkom centru Rijeka. Nećemo jer nemamo vremena. Šteta. Da, bit će vjerojatno i emisija tog tipa koja će se baviti time. Što želim pitati, psihijatrijska bolnica u Lopači, kako je tamo stanje? Tamo je grad također dijelom suvlasnik, kako? Tamo je grad osnivač, odnosno grad je postao osnivač nakon što je ministar Hebrang u svom prvom mandatu kao ministar zdravstva digao ruke od te tada socijalno-zdravstvene ustanove i doslovce prepustio 120 zaposlenika i oko 100 pacijenata da završe na ulici. Tada smo mi uletili kao osnivači i od tada pokušavamo stabilizirati stanje u toj bolnici i mislim da smo uspjeli. Zašto vas to pitam? Zbog jednog slučaja o kojem je, dakle, zbog jedne djevojke o kojoj je i dokumentarac napravljen u produkciji HTV-a. Ona se zove Ana Dragičević i ona je 5 godina bila zatvorena u toj ustanovi. Molila vas je za pomoć, navodno je pokušavala vas kontaktirati. Njoj je potrebna smještaj, rekla je da je zvala vašu tajnicu, da je tajnica uzela njezin kontakt, ali da nikako ne može doći do vas. Hoćete li primiti Anu Dragičević i s njom porazgovarati? Da, naravno, hoću. Nakon tih natpisa u novinama ja sam se interesirao i stoji činjenica da je zvala, međutim nije rekla niti zašto zove, niti znači koji su njezini motivi i činjenica je da se nije obratila niti na jednu drugu adresu. Dakle, mi normalno imamo službe socijalne skrbi i zdravstvene zaštite koje bi već odavno reagirale da se obratila njima. Ja priznam da ja primam građane, međutim postoji izuzetno veliki broj ljudi koji žele doći kod mene. To naravno
prelazi sve moje mogućnosti i desi se da to ponekad možda i potraje mjesec ili mjesec i pol. Neovisno o tome, u stvari da razjasnim, hoćete li je primiti ili ćete joj pokušati pomoći? Pa i jedno i drugo. Mislim, ukoliko postoje mogućnosti da njoj pomognem, vrlo rado ću njoj pomoć, kao i svakome drugome ko se obrati meni za pomoć. Za one gledatelje koji ne znaju, radi se o djevojci koja je 5 godina bila zatvorena u toj ustanovi, dijelom, kako ona sama kaže, i zbog optužbe za homoseksualizam. Pa, znam nešto o tom slučaju, odnosno pratio sam u onom segmentu u kojem se to dešavalo, to je u konačnici rezultiralo i nadzorom Ministarstva zdravstva u bolnici. Ako je to točno, to je apsolutno za svaku osudu i kao rezultat tog inspekcijskog nalaza očito da je tu bilo nekih nepravilnosti, razriješena je i ravnateljica bolnice u Lopači i naravno da se takvo ponašanje ne može niti opravdati, a još manje tolerirati. Za kraj vratimo se na prvu temu. Mislite li da će Državno odvjetništvo podići optužnicu protiv vas? Pa s obzirom da nisam niti vidio elemente kaznene prijave, osim što ovako saznajem detalje malo od glasnogovornika na televiziji, malo od dobro informiranih novinara, teško mi je to reći, jer ne znam koliko su te informacije koje u ovom trenutku imam relevantne. Hvala vam lijepa. Hvala vam.